još na dvije druge bolnice u Sjedinjenim Američkim Državama, prema tome izuzetno rijetko, to je relativno nova vrsta umjetnih srca, tehnologija postaje sve bolja i bolja, pacijenti žive sve duže i duže i rizik takvih operacija je sve manje i manje. Međutim, takve operacije zaista zahtijevaju ekspertni tim stručnjaka, ne samo kirurga, već kardiologa i svih ljudi koji se brinu za takve pacijente. I naravno za sredinu kao što je naša u Hrvatskoj zahtijeva zaista značajne investicije koje su puno veće recimo nego investicije koje sam prethodno spominjao za robotsku kirurgiju. Ja sam čula da u kliničku kliniku dolazi i cijelo mnoštvo hrvatskih pacijenata, pa sam htjela da nam možda malo kažeš kada bi netko iz Hrvatske poželio doći kod sebe ili kod svojih kolega na operaciju srca, što bi trebalo napraviti i koliko bi ga to otprilike koštalo? Pa doći u kliniku, Cleveland kliniku za operaciju srca je u stvari relativno jednostavan proces. Pacijenti koji su dolazili do sada u Cleveland kliniku su obično bili ljudi koji su osobe koje su zahtijevale kompleksnije operacije visokog rizika, nešto što nije bilo lako napraviti na drugim mjestima u Europi ili u Hrvatskoj. I to su bile uglavnom osobe koje su tada tražile stručno mišljenje u Cleveland klinici i došli su do nas. Cijeli postupak je vrlo jednostavan, obično samo zahtijeva da nas se nazove telefonom, ili kontaktira e-mailom. Nakon toga mi obično tražimo uvid u medicinsku dokumentaciju da se vidi da li i što se treba učiniti i kako možemo pomoći. I u slučaju da je operacija indicirana, tada Cleveland klinika sa svojim međunarodnim uredom pomogne svim našim međunarodnim pacijentima, uključujući i pacijente iz Hrvatske, da dođu ovdje. Prema tome, postoji pomoć u organizaciji dolaska, u organizaciji boravka u Sjedinjenim Američkim Državama i u Clevelandu. Cijena koštanja operacije je, pogotovo sada sa vrlo jakim eurom, vrlo konkurentna cijenama koštanja u Europi i uvidom recimo u zadnjih nekoliko godina u cijene koštanja europskih operacija mogu reći da su naše operacije, odnosno cijena liječenja u Americi je bitno niža recimo nego cijena liječenja u većim europskim centrima. Konkretno govoriti o cijeni je teško zbog toga što svaka cijena liječenja ovisi o tome kakva se operacija treba učiniti, naravno. Vaša ekipa kirurga. Koliko ja znam, tu nema nikakvih titula, vi ste Ne, to je isti što apsolutno ljudi točno. Ovo je odlaze. Je li to tako? institucija u kojoj titule imaju vrlo, vrlo malo važnosti, gotovo nikakve. Mi nemamo nikakve specifične titule, mi se raspoznajemo, nazivamo po imenu i struktura je vrlo egalitarna. Prema tome, svako od nas ima svoju praksu, mi tretiramo jedan drugoga kao kolege i mislim da je to vrlo produktivan i vrlo efikasan način organizacije. Mi imamo 10 kardijalnih kirurga, svaki od njih ima izuzetno dobru reputaciju unutar Sjedinjenih Američkih Država i poznati su po cijelom svijetu. Svaki od njih... Došli su većinom iz drugih zemalja, Da, velika većina nas su stranci. Mi u našem timu imamo jednog Kanađanina, imamo jednog Južnoafrikanca, jednog Šveđanina, jednog Argentinca, jedan kolega iz Porto Rika i jednog Hrvata. Marko, baš lijepo kako. Dobro, jedna stvar sam doznao oko vaše kako što mi je rekla Tina, da se u jesen iduće godine otvara novi centar za srce na 11 katova. Možete nam možda malo više o tome reći kako će to klinika biti, ko će je voditi i šta će se sve raditi u njoj i koliko će liječnika biti zaposleno?
Da, to je istina. Novi centar za liječenje srca i krvnih žila u Clevelandu je najveća medicinska zgrada, odnosno medicinski građevinski pothvat trenutno u Sjedinjenim Američkim Državama. To će biti najveći centar za liječenje srca u svijetu. Zgrada ima 11 katova u kojoj će se nalaziti 16 operacijskih dvorana koje će biti ekskluzivno posvećene operacijama srca i krvnih žila. Imaće kapacitet od 85 intenzivnih kreveta, što je izuzetno, izuzetno veliki kapacitet, i otprilike 300 kreveta na uobičajenim odjelima. Svaka soba će biti, će imati mjesta za samo jednog pacijenta, prema tome sve će to biti jednokrevetne sobe sa maksimalnim komforom za svakog od naših bolesnika. Tehnologija koja će se nalaziti u zgradi će biti apsolutno vrhunska, kao i sve ostalo što će biti na raspolaganju našim bolesnicima. Mi smo izuzetno, izuzetno sretni da se tako nešto gradi u Clevelandu. To je investicija vrijedna otprilike milijardu dolara, gotovo milijardu dolara, i mi pretpostavljamo da ćemo se, odnosno planiramo se preseliti u novu zgradu krajem sljedeće godine. Najljepše zahvaljujemo. Ovo je bilo jedno jako zanimljivo iskustvo za nas i želimo ti uspješan radni dan. Hvala lijepo. Svima srdačan pozdrav iz Clevelanda. Pozdrav iz Zagreba, doviđenja. I također i Ivi i Bobu.